Na centralnom predizbornom skupu Općinski savjet stranke za BiH Gračanica je predstavio kandidate sa liste za općinsko vijeće. Skup je otvorio Nedi Morali, član savjeta stranke za BiH i kandidat sa liste. Nosilac liste kandidata za općinsko vijeće Lejla Žunić je pozvala Gračanlije da podrže kandidate stranke za BiH jer na taj način daju glas istinskim čuvarima države Bosne i Hercegovine. Besim Imamović, predsjednik savjeta stranke za BiH Tuzlanskog kantona, je istakao da sve analize govore da će stranka za BiH popraviti izborne rezultate u mnogo općina Tuzlanskog kantona. Sasvim sigurno, nikakva buduća vlast se neće moći napraviti bez stranke za BiH, istakao je Besim Imamović. Gradimir Gojer, potpredsjednik stranke za BiH, je kazao da je stranka prošla kroz proces čišćenja vlastitih redova. Nemojte nikako glasati za postojeću vlast, nigdje, ni ovdje u Gračanici. Vidite gdje smo sa njima došli, istakao je Gradimir Gojer na skupu stranke za BiH u Gračanici. Kako stranka za BiH nema svog kandidata za načelnika općine, pozvali su svoje glasače da podrže Hazima Vikala, kandidata SDA za načelnika općine Gračanica, koji se zahvalio na podršci.